Što se promijenilo novom odlukom o javnom gradskom prijevozu? Visoka škola za poslovanje i upravljanje dobila je Erasmus povelju. Gledate vijesti televizije Zaprešić. S početkom mjeseca počelo je primjenjivanje odluke gradskog vijeća prema kojoj sav prihod od kazni zbog vožnje bez karata u vozilima Zeta više neće puniti proračun grada Zagreba, već Zaprešićki. Izmjenjuje se način naplate kazni. Do sada su se izdavale na licu mjesta putnicima koji nisu imali valjanu voznu kartu ili zbog vožnje bez karte. Kontrolor Zeta, kada zatekne putnika bez valjane vozne karte, izda izvješće o počinjenom prekršaju koje dostavlja zapravo komunalnom redarstvu grada Zaprešića, koje dalje provodi postupak, odnosno izdaje potvrdu o počinjenom prekršaju temeljem koje zapravo se plaća putnik bez valjane vozne karte, plaća kaznu. Također, gradskom odlukom ulaz u vozila moguće samo na prednja vrata, tako svi koji ulaze u vozilo moraju poništiti prijevoznu kartu. Otkad je odluka uvedena na području grada, zato nije izdana ni jedna kazna. Svi putnici bi bili zapravo dužni samim time kupiti kartu i voziti se po propisu. Ja. Visokoj školi za poslovanje i upravljanje dodijeljena je Erasmus povelja za visoko obrazovanje. Povelja omogućuje sudjelovanje u Erasmus Plus programu i daje okvir za aktivnosti vezane uz međunarodne suradnje s visokoškolskim institucijama. Od tekuće akademske godine Visoka škola za poslovanje i upravljanje Baltazaradom Krčilić sudjeluje u Erasmus programu Europske unije. U tom je okviru već ostvareno nekoliko razmjena studenata i profesora. Škola je već potpisala nekoliko sporazuma s partnerskim institucijama u Austriji, Španjolskoj, Francuskoj, Belgiji i drugim, a u pripremi je potpisivanje sporazuma sa sveučilištem u Gdansku i još nekoliko drugih. Šta je bit tog Erasmusa i šta je bit te razmjene studenata? Da na tržištu rada se naš student prepozna kao osoba koja može raditi u bilo kojoj zemlji, evo primjera Europe, pa i šire. Da stekne određena prijateljstva, da stekne određena poznanstva. Ja uvijek kad za nekog studenta u taj bio dobar, ne. To znači svak će se boriti da dobrog studenta ponovo ima u svojoj sredini. A to je šansa onda kroz takvu mobilnost i kroz takav vid. Iz policije podsjećaju vozače na obveznu zimsku opremu na dionicama javnih cesta Republike Hrvatske neovisno o vremenskim uvjetima. U Zaprešiću se odluka odnosi na cijelu dionicu državne ceste broj 1, odnosno staru Zagorsku magistralu. Obveza vrijedi do 15. travnja. Na svim ostalim cestama oprema je obvezna samo za vrijeme zimskih uvjeta, odnosno poledice i snijega. Slijedi izvješće policijske postaje Zaprešić. Izdvojit ćemo dva događaja, krenut ćemo sa kaznenim dijelom teške krađe. Tako smo včerašnjeg dana zaprimili prijavu, a postupanjem policijskih službenika utvrđeno da je za sada nepoznati počinitelj na parkiralištu mjesnog groblja u Brdovcu izvršio provalu u osobno vozilo. Prijava je zaprimljena i policijski službenici nastavljaju daljnji rad u cilju utvrđivanja počinitelja ovog kaznenog dijela. Danas rano ujutro u 3.55 u mjestu Hruševac-Kupljenski bilježimo jednu prometnu nesreću u kojoj je došlo do naleta osobnog vozila na divljač. Policijski službenici proveli su očevid, pričinjena šteta cijeni se na iznos od oko 1000 kuna. Iz vodoopskrbe i odvodnje poručuju da će u subotu zbog radova na vodovodu bez vode biti sljedeće ulice. Mokrička od broja 1 do 89 i 2 do 42, zatim ulica Pavla Lončara od kućnog broja 108 do 122 i 103 do 111. Bez vode će biti i ulica Ljudevita Gaja od broja 3, te Lužnička, Vukotinovićeva, Prigorska, Brdovečka, Ožegovićeva i Srednja škola Ban Josip Jelačić. Mole se građani da nakon ponovne uspostave vodoopskrbe očiste mrežice na slavinama, a opskrba pitkom vodom obavljat će se autocisternom. Sutra u 19 sati otvorenje je gostujuće izložbe u galeriji Razvid. Pogledajte i ostale najave. Subota i nedjelja, 18. i 19. siječnja. Od 9 do 20 sati. Dvorana ŠRC Zaprešić. Međunarodni kajetski rukometni turnir. Memorijal Ivica Birovčica. Dođite! 25. siječnja u Pušćanskoj Dubravi u vinogradu OPG Maković s početkom u 11 sati obilježit će se blagdan Svetog Vinka Zagrebačke županije u organizaciji udruge Trilikum. 20. siječnja u Domu zdravlja s početkom u 19 sati i 30 minuta održat će se godišnja izložba fotografija Zaprešićkog špigla pod nazivom Objektivno grad.
25. siječnja u Kuglani Športsko-rekreacijskog centra Zaprešić odigrava se utakmica 10. kola ženske kuglačke lige između ženskog kuglačkog kluba Zaprešić i kuglačkog kluba Split. Pratili ste vijesti televizije Zaprešić. Sutra u 19 sati možete pogledati emisiju 7 dana. Gostuje dekan Visoke škole za poslovanje i upravljanje Vinko Morović. Hvala vam na pozornosti i gledajte nas sutra u isto vrijeme. Lijep pozdrav!